Ako želiš da te Bog upotrijebi, usavrši, moraš posjedovati sve aspekte istine. Odlučnost da patiš, vjeru, izdržljivost, pokornost kao i sposobnost da tragaš za istinom i razumiješ Božje namjere. Sposobnost da vodiš računa o njegovoj tuzi i njegovim brižnim namjerama i tome slično. Nije lako usavršiti neku osobu, a svako pojedinačno pročišćenje koje proživljavaš zahtjeva tvoju vjeru i ljubav. Ako želiš da te Bog usavrši, nije dovoljno samo juriti naokolo, niti je dovoljno samo davati se za Boga. Mnogo toga moraš posjedovati da bi mogao postati osoba koju je Bog usavršio. Kad se suočiš s patnjom, moraš biti u stanju ostaviti po strani svoju brigu za tijelo i ne žaliti se na Boga. Kad se Bog od tebe sakrije, moraš imati vjeru da ga slijediš, čuvati svoju prijašnju ljubav i ne dopustiti joj da oslabi ili se raspline. Što god Bog činio, moraš pustiti da on orkestrira kako želi, te radije prokleti svoje tijelo nego se žaliti na njega. Kad si suočen s kušnjama, moraš biti voljan podnijeti bol odricanja od onoga što voliš i biti voljan gorko plakati da bi udovoljio Bogu. Jedino su ovo istinska ljubav i istinska vjera. Bez obzira na to kakav je tvoj stvarni rast, najprije moraš imati ovu odlučnost da patiš istinsku vjeru, a moraš imati i odlučnost pobuniti se protiv tijela. Trebaš biti spreman osobno patiti i pretrpjeti gubitak u osobnim interesima da bi mogao udovoljiti Božjim namjerama. Moraš također biti u stanju u srcu osjetiti kajanje zbog sebe. Ranije nisi mogao udovoljiti Bogu i sad se možeš kajati. Ništa od toga ne smije ti nedostajati.